Doći ćeš jednog dana na čelu oklopnika sa sjevera i srušiti do temelja moj grad, blažen u sebi. Veljeći, uništen je on sad i uništena je nevjerna njegova vjera. I čudit ćeš se potom kada čuješ kako ponovno koračam tih po gradu, opet te želeći. Pa tajno ćeš kao vještu koda sa zapada moje žilište sažeći do samog dna i pada. A ja ću za čudo još na zemlji prisutan sniti i smijat ćeš se vas opijene, kako me više neće biti. Ti ništa ne znaš o gradu u kome ja živim. Ti nemaš pojma o kući u kojoj ja jedem. Ti ne znaš ništa o hladnom zdencu iz koga ja pijem.